Samo da će intervju da da. Ja sam njegove ovdje napravio svoje prve korake, počeo da se bavi košarkom, jedan fin, pristojan, izuzetan dečko, privržen porodici, željan uspjeha, tako. Pa, šta da vam kažem, kako je uspjeh, uspjeh, za njega je veliki, ogroman, planetaran uspjeh. Ako voda, isplaća mu se njegov trud, napor koji je uložio, isplaća mu se i pokazalo mu se, ako voda, da i dalje uspije da se bavi tim čime je počeo. Da, poznao sam Njegoša. Njegoš je dijete koje je, znači, razvijalo se na sastavu mjesne zajednice zajedno sa ostalom djecom koja su živjela i participirala u prostoru mjesne zajednice Stanica Pale. Pa Njegoš je, kao i svako dijete koje je živjelo u ovim uslovima, vrijedan, sigurno da je vrijedan. Evo, rezultat vidite njegov. Možemo da kažemo da je to primjer ostaloj djeci da jedno dijete svojim uspjehom i radom može da postigne nešto u životu. Ne sjedeći čekajući da mu neko nešto drugi servira ili postavi.